Trenutno je stabilno, izvan životne opasnosti. Ja sam se osobno čuo sa članom obitelji teško ozlijeđenog radnika i izrazio sam žaljenje zbog ozljeda koje su danas nastale, te ponudio apsolutno svu pomoć gradske uprave i gradskih poduzeća i ozlijeđenom radniku i cijeloj obitelji. Tu stojimo na raspolaganju za bilo kakve situacije da možemo pomoći u ovoj vrlo teškoj situaciji za cijelu obitelj, a posebice za teško ozlijeđenog radnika. Hitna je, bilo je više radnika koji su tražili pomoć, hitne pomoći, međutim, koliko trenutno imamo informacije, svi su zapravo ili lakše ozlijeđeni ili u stanju šoka, tako da su, nisu zadržani, odnosno pušteni su na kućnu njegu. Što se tiče daljih stvari, ono što sigurno vas sve građane zanima je pitanje kvalitete zraka zbog odrona, odnosno utjecaj odrona na kvalitetu zraka i na zdravlje građana. Znači, kao što sam rekao, imamo cijelo vrijeme mjernu postaju u tom dijelu grada, međutim, tražili smo da budemo sigurni i dodatna mjerenja kakvoće zraka od strane Nacionalnog zavoda za javno zdravstvo Andrija Štampar, koji imaju mobilni uređaj za mjerenje kakvoće zraka koji se koristio kada je bio u Osijeku požar u tvrtki koja se bavi otpadom Drava International. I ta mjerenja su se pokazala da su plinovi koji uzrokuju neugodan miris, a primarno se radi o sumporovodiku, amonijaku i merkaptanima, da su mjerenja za sva tri, zapravo za sve tri grupe plinova pokazala da su oni, da su izmjereni u granicama, ajmo reći, ispod graničnih vrijednosti, što znači da neugodan miris koji sigurno osjećaju građani Zagreba je neugodan, ali da ne bi trebao biti opasan direktno za zdravlje građana. Međutim, cijelo vrijeme smo kontinuirano radi mjerenja i Nacionalni zavod za javno zdravstvo Andrija Štampar će svakih nekoliko sati obavještavati javnost direktno o rezultatima svojih mjerenja. Evo, konkretno, pokazalo se da sumporovodika ima manje od 0,2 ppm-a, a granica je dozvoljenog je 7 ppm-a. A što se tiče amonijaka, on je izmjeren na 0,37 ppm-a, a granica dozvoljenog je 20 ppm-a. Što se tiče merkaptana, oko 0,25, a dozvoljeno je do 3 ppm-a. Međutim, kažem, znači za sada su takve brojke, što znači da nema direktne ugroze za zdravlje građana u ovom trenutku, međutim, cijelo vrijeme će Nacionalni zavod javno zdravstvo mjeriti kakvoću zraka i kontinuirano obavještavati javnost i nadamo se da će tako i ostati i da će se onda i ovaj neugodan miris, koji je naravno neugodan za kakvoću života, da će se postepeno smanjivati. U Zagrebačkoj županiji ne bilo niti jednog zajedničkog postrojenja. I zbog toga je došlo do ideje o lokaciji kompostane u Novskoj, što je 100 km dalje od Zagreba. Znači, zato što nije bilo reciprociteta između grada Zagreba i Zagrebačke županije. Znači, sav MKO iz Zagrebačke županije u grad Zagreb, a biootpad nije mogao ići u kompostanu na teritoriji Zagrebačke županije. Budući da tog reciprociteta nema, budući da očekujem, s obzirom na povijest, brojne probleme u realizaciji samog projekta Centra za gospodarenje otpadom, ukoliko će to biti zajednički projekt grada Zagreba i Zagrebačke županije, a imajući na umu i predstojeće lokalne izbore i političku dinamiku vrlo različitih političkih opcija koje su na vlasti u gradovima Zagrebačke županije, mi inzistiramo da to postrojenje bude isključivo za grad Zagreb i da će se naći drugo rješenje za Zagrebačku županiju. To smo komunicirali još i u javnoj raspravi i to je nešto o čemu želimo razgovarati na razini vlade da se konačno razriješi. Znači, to su tri pitanja. Lokacija, pitanje Zagrebačke županije i financiranje koje su ključne da se razriješe da mi možemo ići dalje s tim projektom i vjerujem da je svima u interesu da se konačno nakon 20 godina i više obećanja odlagalište Jakuševec konačno zatvori. Nema riječi o ostavci, iako je voditelj podružnice ponudio ostavku uprave holdinga, jer je uprava holdinga ta koja bira voditelj podružnica, ne ja, ne mi kao skupština holdinga. Međutim, ono što sam isto tako rekao ujutro i pri tome apsolutno stojim. Pričekat ćemo sve nalaze da se utvrdi tko je odgovoran. I kad se utvrdi tko je odgovoran, bit će sankcija, bez obzira tko je odgovoran. Da li je odgovornost na gradskoj tvrtki, da li je odgovornost na privatnim tvrtkama koje upravljaju odlagalištima Kuševec. Da li je
bilo tko u tom lancu, nadzornog inženjera, projektnog nadzora, projektanta, izvođača, to su sve privatne tvrtke, pogriješio. Da li je bio problem u samom projektu, pazite, projekt i dozvol za odlagalište Jakuševac je stara preko 20 godina. Znači, tu je pitanje odgovornosti ne samo u zadnjih godinu dana, nego u zadnjih 20 godina. Kako se zapravo odlagalište Jakuševac gradi, to je brdo koje se gradi. I to od početka se gradi uz pomoć privatnih tvrtki. To je ono što smo mi naslijedili. Takav sustav, takav model. Inače, sa tim tvrtkama smo imali sastanak negdje oko podne i sa starim nadzorom, tvrtkom nadzorom, i sa sadašnjim nadzorom, i sa predstavnicima dvije tvrtke izvođača. Tražili smo ih očitovanja o ovoj situaciji. Oni tvrde da ne vide i ne znaju šta je uzrok ovog odmjera. Znači, tvrde da po svim njihovim informacijama i saznanjima sve što se odvija na odlagalištu Jakuševec, što se tiče odlaganja i bilo koje tvrtke u ovom lancu, je po pravilima struke i po važećoj dozvoli. Međutim, ako je to točno, onda se postavlja opet pitanje projekta, da li ga treba revidirati, ponavljam projekta koji je 20 godina star, i to je nešto gdje ne može biti kompromisa. Znači, okupit ćemo sve stručnjake da se nađe rješenje. Zato smo i odlučili ne samo čekati inspekciju, nego isto tako i unajmiti neovisnog sudskog vještaka da provede istragu o mogućim uzrocima odrona, te da isto tako da svoje preporuke kako da toga više nikad ne dođe.